Franjo Sivrić jedan je od hercegovačkih poduzetnika koji je odlučio investirati u solarne elektrane, za čime vlada sve veći interes. Kazao je kako je ovaj njegov biznis u začecima, ali da se uvjerio kako je procedura za postavljanje solarnih panela vrlo komplicirana, jer je morao ishoditi od federalnih, županijskih i općinskih institucija sve skupa preko 30 dozvola. Gdje god može da se ubrza ishođenje potrebnih dozvola, da se radi na tome. Ja znam da je sad u elektroprivredi recimo problem kapaciteta. To su davno nekad planirani kapaciteti koji su skoro popunjeni i sad vi možete i napraviti ono, ali trebate se priključiti na tu mrežu. Svi zainteresirani u tom postupku trebali organizirati koje kakve seminare, predložiti ljudima, jer iz ovoga svak ima interes. A koliko je veliki interes u federaciji za pokretanje malih i velikih solarnih elektrana, svjedoče i podaci iz Federalnog ministarstva energije, rudarstva i industrije. Oni su izdali oko 450 dozvola od početka prošle pa do sredine ove godine, ukupne snage oko 45 megavata. Iz Regulatorne komisije za energiju federacije navode kako je samo u ovoj godini pušteno ukupno 190 solarnih elektrana, a od toga njih 96 malih kućnih postrojenja do 23 kW. Gospodarstvenici u Hercegovini najveći interes pokazuju za investiranje u izgradnju solarnih elektrana većih kapaciteta, odnosno većih instaliranih snaga od 150 kW do 1 MW i to na području gospodarstvenih poslovnih zona Hodovo i Pješavac na području Stoca, Cerno na području Ljubuškog i Pogana Vlaka na području Gruda. Također, ove godine puštene su u pogon dvije veće solarne elektrane na području grada Čapljine i na području grada Široki Brijeg. Po postojećem zakonu svaki građanin može postaviti solarnu elektranu na svom krovu, ali administrativna procedura je dosta komplicirana. Trenutno su u zakonsku proceduru upućena tri zakona na razini federacije kojima bi se uvelike olakšalo i potaknulo ljude da postanu proizvođači električne energije uz veliku isplativost projekta. U pismenom očitovanju od strane federalnog ministarstva navedeno je kako oni s ovime rade na pojednostavljenju procedura i kako bi ovi zakoni bili usklađeni s pravnom stečevinom Europske unije. S tim u vezi uz TA USAID urađena je analiza pravnog okvira i preporuke za otklanjanje prepreka za investiranje u sektor energije, kao i vodič za investitore u elektroenergetskom sektoru u BiH. Trenutno se provode aktivnosti na uspostavi interaktivnog online vodiča za investitore koji će omogućiti svim zainteresiranim osobama uvid u detaljnije informacije koje dozvole su potrebne kako bi se izgradilo određeno postrojenje. Pored što troši električnu energiju, da dio energije proizvodi za vlastite potrebe, a eventualno da i određene viškove isporuči u distributivnu mrežu u vidu energetskog ili monetarnog kredita koji bi trebao potrošiti tijekom jedne godine. U novom zakonu o korištenju obnovljivih izvora energije i električne energije uplanuje i sufinanciranje izgradnja postrojenja prosumera kako bi se povećala proizvodnja na mreži, a s obzirom da se prije svega područje Hercegovine može pohvaliti većim brojem sunčanih dana u godini, prilika je to koja se u nekom dugoročnom planiranju ne bi smjela propustiti.